školi možete vidjeti prekrasne uratke i po zidovima i po učionicama. Također možete zavidjeti gdje god želite, jer to je da naše otvorene škole. Sada bih prepustila riječ profesoru Tihominu Taborskom, koji fantastične, već znate, napravi tekstove, a također i pojasni vam što se to zapravo nalazi oko vas. Nakon toga će profesor Čupek, voditelj galerije, otvoriti izložbu. Hvala vam lijepa, dobro sad. Pozdrav svima i dobrodošli. Evo, godina dana nekako je proletila jako brzo, ne znam kakav bi dom imate, jedan dan kada smo jučer otvorili prošlu izložbu za dan škole. Naime, eto nas opet, nakon godine dana opet slavimo rođendan nove škole i samim time tradicionalno onda organiziramo paralelno dvije izložbe, profesorsku u ovoj vojnoj galeriji i učeničku u Donju. Radi se o dvije izložbe koje imaju ovako prilično dva različita karaktera. Učenička izložba koja je više odraz različitih faza odgojno-obrazovnog procesa koje naši učenici prolaze sa svojim mentorima kroz školovanje na praktičnim predmetima, a ova druga profesorska izložba ovdje gore nešto je malo drugčijega karaktera zbog toga što ona izlazi izvan okvira, tako reći, naše škole i mogu se čak reći da predstavlja na neki način kulturu samoga grada. Različitost je od uvijek sastavni dio likovne umjetnosti i iz toga razloga uvijek na ovakvim izložbama teško dati nekakav sveopći karakter. Izložba je bilo bi nepravedno i nepedagoški zapravo uzeti jedno ili dva dijela i iz nekog razloga ga izdvojiti. Pa iz tog razloga da uvijek govorimo o različitostima. Naime, dizajneri, likovnjaci, likovni umjetnici, svi autori koji izlažu ovdje školovali su se u različitim gradovima, na različitim fakultetima, pod različitim mentorima, na različitim odjelima itd. Isto tu različitost možete vidjeti kada se osvrnete ovdje i pogledate sva ova djela. Naime, možete vidjeti različite formate i teme, isto tako i tehnike. To su sve sredstva kroz koja ovi autori ovdje izražavaju svoje određene osjećaje, svoje misli, svoje ideje. Bogatstvo za nas kao školu je time veće kada se uzme u obzir da su svi autori koji izlažu ovdje danas predavači u ovoj školi ili su to u jednom trenutku u svom životu, u svojoj karijeri bili. Tako da je za svaku pohvalu zapravo svakog od autora što se svake godine odazivaju na ovaj naš poziv za ovu izložbu i na taj način zapravo uspostavljaju i dalje kontakt sa tim mladim naraštajima koji dolaze i nastavljaju likovno i dalje zapravo educirati. I u tome čini mi se leži nekako naša najveća odgovornost. Ja vam želim da se lijepo zabavite, da se lijepo provedete, da uživate u ovoj izložbi i u onom programu koji dolazi kasnije. Hvala lijepo.